Mikleuš je mjesto minirano i granatirano tijekom Domovinskog rata. Srušene su mnoge kuće, a oštećena je i škola. Ali kao što su kuće obnovljene, tako je obnovljena i škola. Iako travnjak oko škole uglavnom sliči močvari, i učenici i nastavnici potrudili su se te posadili na stotine sadnica ukrasnog bilja i novi voćnjak. Čestitamo im na upornosti i optimizmu. Bilo bi vrlo lijepo da se nađe donator koji će staro igralište sa starim ljuljačkama zamijeniti za novo.